gospođo Bunica, oni će vam lijekove ispuštati. Dobar, a? Hvala. Da je dosta zanemarivanja i zaobilaženja mišljenja građana, stanovnika Maksimira Zagreba, ali vidimo i cijele Hrvatske. Tu smo da kažemo da je dosta! Nećemo mirno stati dok nam se gaze osnovna ustavna prava na čist zrak i krade budućnost naše djece. Nećemo se dati ušutkati, niti zastrašiti. Nećemo! Samo ti lijepo drži ovo. Pomaknite se bliže transparentima. Možete doći bliže, slobodni ljudi. Pa dođite naprijed. Samo ti lijepo, hoću zrak, neću. Dobar dan, ja sam Iva Dim, isto imam 26 godina i iz Zagreba sam. Danas smo se okupili da bi rekli ne. Ne ovom projektu, ne samo zbog straha i nepovjerenja u sami projekt, nego zato što je ovo jednostavno krivi projekt na krivoj lokaciji.